Poštovani gledatelji, lijepo vas pozdravljamo. Gledate emisiju Aktualna Hrvatska, zamjenik ministra znanosti je s nama u studiju, gospodin Roko Andričević. Ja vam želim dobar dan, dobrodošli u naš studio. Nakon ljetne pauze, ljetnog odmora, svježi i orni, ulazimo u novu akademsku godinu. Puno vam hvala, dobar dan i vama. I uvijek mi je drago biti ovdje. Meni je drago družiti se s vama, uvijek saznam nešto pametno, novo, lipo ovako, kad se mi popričamo ovako po Splitsku ovdje u Zagrebu. Lito brzo prođe. Vi ste ljeto kao i ostatak godine proveli aktivno, uvijek u nekim pripremama, znači i kada je stanka između dvije školske godine, puno toga se priprema. Upravo je počela školska godina za osnovnu i srednju školu. Kako biste zapravo ocijenili ovaj početak, naravno pogotovo u kontekstu onoga što slijedi, a to je da je recimo ova generacija osnovnoškolaca, prvašića koji su ušli, zapravo su oni ti koji će osjetiti na svojim leđima kurikularnu reformu, odnosno novi kurikulum. Pa u tom svjetlu, eto nekoliko riječi. Pa evo, mislim, početak školske godine, naravno veliko uzbuđenje za prvašiće, kao i svake godine. Mislim da je sve proteklo u najboljem redu, što se tiče samoga početka. Točno je da će ova generacija prvašića biti ta koja će vjerojatno u nekom svom sljedećim godinama osjetiti prve rezultate kurikularne reforme. Kurikularna reforma ide u svom normalnom planu, prema planu. Angažirano je oko 350 ljudi, od toga 105 ljudi je povučeno iz sustava da u punom radnom vremenu rade na promjeni samog kurikuluma. To je jedna zgodna kombinacija, znači i akademske zajednice i ljudi iz samog sustava, znači iz samih škola koji rade na toj kurikularnoj reformi. Puste te radne skupine koje su formirane za različite kolegije, različite predmete, su započele sa svojim radom. Tako evo, mi u 2016. očekujemo prve rezultate takve jedne kurikularne reforme i naravno, generacija mladih, novih đaka će biti ta koja će vjerojatno osjetiti te prve promjene koje će kurikulum donijeti. Najčešće se u javnosti spominje da su promjene, naravno, ono što mi osjećamo, što mi vidimo, a to je da će se reducirati zapravo ocjene, koliko mi se čini, a zapravo će biti više drugih nekih stimulacijskih ili možda mjera koje će na neki način poticati ili bolje ponašanje ili veći trud i tako. Tako je. Prvenstveno se radi na tome da će se smanjivati ona klasična faktografija, više će se ići na rješavanje problema, na kreiranje samih problema, na shvaćanje tih problema. Znači, tražit će se veća kreativnost, veća individualnost mladih ljudi i naravno onda vrednovanje takvog jednog obrazovanja će biti naravno drugačije nego što je bilo ono klasično kojom smo mi prošli naše školovanje. To je danas trend koji je većina zemalja u Europi je prihvatila, pokazalo se vrlo uspješno, ja se nadam da će u Hrvatskoj, mislim, generalno se svi slažemo s tim, samo je pitanje na koji način to sprovesti. Ono što se zapravo najčešće spominje vezano za naš školski sustav je zapravo ta takozvana opterećenost đaka sa prevelikim gradivom. U kom pravcu zapravo to ide? Je li zapravo kurikularna reforma na neki način je to dotakla i to rješava, to pitanje? Apsolutno da. Znači, činjenica je da mi imamo veliko opterećenje u nastavnom programu i osnovnih i srednjih škola, ali to vam se vuče, ako se sjećate iz prijašnjih doba, kad vi niste imali pristupa informacijama kao što danas imate. I tada je, naravno, kroz školski sustav trebalo ta ključna informativna znanja dovesti učenicima na neki način na klupu. Međutim, danas jednostavno potpuno je drugi koncept informiranja i postavlja se pitanje da li je ta enormna faktografija više potrebna. Očito da nije i smanjuje se opterećenje. Traži se, ponavljam, i kreativnost i individualnost učenika da oni sami pokušaju na neki način iskreirati. A sve ono što im recimo će sutra u životu biti potrebno, oni će uvijek moći se informirati za dobiti neku činjenicu koju trebaju memorirati u nekom drugom sustavu ili to u sustavu novog posla koje grade ili nekog istraživanja koje grade itd. Bitna je stavka vezano za škole i izgradnja novih škola. Apsolutno. Nazvali smo to, odnosno nazvali ste škologradnja. Škologradnja, da. Što bi to zapravo trebalo značiti i u kojoj to fazi?
Pa gledajte, Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta je stvarno uz pomoć Vlade Republike Hrvatske napravilo velik iskorak. Znači, povijesno je škologradnja bila vrlo važan faktor da se osigura mladim ljudima, znači upravo ovim prvašićima i tako dalje, da imaju uvjete kvalitetne. Mi danas, samo do 2015. godini, smo investirali 45 milijuna kuna u škologradnju. Znači, negdje oko 10-15 škola, što dvorana, zajedno sa školama je u izgradnji. Ministarstvo tu sufinancira, znači ili smo u sklopu nekog javnog privatnog partnerstva, ili smo u aranžmanu 50%-50% sa osnivačem tih škola. To vam je pokriva cijelu Hrvatsku, evo u našem Splitu to je škola Pazdigrad, aneks Pujanke i tako dalje, škola Sinj. I, znači, imamo puno još dvorana koje pomažemo prvenstveno u opremi, jer školske dvorane naravno zahtijeva osim same gradnje određenu opremu koja je vrlo važna. Znači, u tom kontekstu škologradnje mislim da smo napravili veliki iskorak i da se danas stvarno većina škola je u jednoj i dvije smjene, to je cijela funkcija škologradnje, da se smanji smjenski, onaj trosmjenski rad koji je u nekim školama bio neminovan. Mi još uvijek imamo na nekoliko lokacija, a planiramo i to riješiti u dogledno vrijeme. Znači, u svakom slučaju grade se škole, grade se dvorane, ide se po tom pitanju naprijed. Naravno, lijepa je vijest uvijek čuti da posao vezano za školu na Pazdigradu i u Pujankama ide svojim tokom i da to ide onako kako zapravo ti kvartovi naši gradski i zaslužuju. Što se tiče znanosti, evo malo na znanost, osnivanje u Splitu, znakovito je primijetiti osnivanje međunarodne organizacije, VICE, ako se ne varam. O čemu se radi i evo, čujem da ste dobili i nove prostore na Bačvicama. Je. Dakle, to već projekat koji traje jedno 2-3 godine u suradnji sa zemljama ovoga Zapadnog Balkana. Radi se na tome da se konačno pokrene ta međunarodna organizacija. Evo, meni je drago što mogu nagovijestiti 18. rujna u Splitu, u Vili Dalmacije, u domaćinstvo gradonačelnika Baldazara. Dolaze 7 ministara. Kojega ovim putem i pozdravljamo. Ovim putem ga pozdravljamo, naravno. Dolaze 7 ministara regije koji će potpisati konačni ugovor i praktički dati zeleno svjetlo za osnivanje te međunarodne organizacije. Šta će ta organizacija raditi? Pa to će biti jedan sekretarijat, da se tako izrazim, koji će praktički pripremati kolove, znači pozive za natječaje, za projekte koji se prvenstveno temelje na znanstvenoj inovativnoj tehnologiji. Znači, povezivanje temeljne znanstvenog istraživanja koje se radi prvenstveno na sveučilištima i na javnim institutima i primjena tog istraživanja kroz inovacije u gospodarstvu. Znači, ta jedna poveznica i tu će se tražiti, naravno, povezivanje ovih zemalja koji su članovi te međunarodne organizacije. Sredstva će dolaziti iz različitih izvora, Evropska komisija će financirati jedan dio, Svjetska banka će financirati jedan dio i zemlje donatore. Znači, do sada već imamo i Norvešku, Finsku, Švedsku, Švicarsku koji su izrazili vrlo veliki interes da doniraju sredstva koja će se koristiti za financiranje takvih znanstveno-istraživačkih projekata. Evo, to je znači jedan novi vid financiranja znanosti u ovoj regiji, mogućnost suradnje, stvaranje jednih klastera centara izvrsnosti na ovom području i mislim da je to ona win-win situacija za sve zemlje, a pogotovo Hrvatsku, jer Hrvatska ovdje kao jedina zemlja članica na neki način ne samo domaćin te organizacije, nego na neki način i sama poveznica sa Evropskom unijom. Što to Splitu donosi konkretno? Pa Splitu donosi u stvari jednu vrlo značajnu prepoznatljivost kao centru tog sekretarijata, te međunarodne organizacije, koji će prikupljati razno razna događanja od kongresa, radionica, simfozija, konferencija na različite teme, koji će postati na neki način i financijski centar za znanost, istraživanje i inovacije, pogotovo u ovom području, znači, Zapadnog Balkana. Znači, jedna vrlo jaka medijska prepoznatljivost, ne samo prema Evropskoj uniji, nego isto tako prema Mediteranu, odnosno Zapadnom Balkanu.
vi zapravo dosta radite u znanosti i na aktiviranju mladih znanstvenika, otvaranjem radnih mjesta. O tome se isto puno govorilo, zapravo polemizira se u javnosti. Ono što ostaje činjenica je da zapravo je 1500 novih radnih mjesta na sveučilištima za mlade znanstvenike otvoreno. Je tako? Da, mislim da je to jedna od stvari, ja bih je čak svrstao kao najznačajnija odluka ovog saziva ministarstva, znači u zadnjih godinu dana, uz pomoć, naravno, kolega sa Zagrebačkog sveučilišta i ostalih hrvatskih sveučilišta, mi smo došli na ideju da praktički taj iznos sredstava koji postoje u stavci znanstvenih novaka pretvorimo u takozvane razvojne koeficijente i da damo sveučilištima. To u prevodu znači, kao što ste rekli, negdje je cirka 1000, možda 300, 400, 500, vidjet ćemo kao koja sveučilišta prvenstveno zapošljavaju, znači, asistente, poslijedoktorante i docente. Znači, to je onaj korpus najmlađih ljudi koji ulaze u sustav visokog obrazovanja i znanosti. To je ona ključna reprodukcija i to je onaj temelj za budućnost. Kako će sveučilišta to koristiti? To smo prepustili njima. Oni se moraju sada iskazati, njihovi čelnici, da su spremni voditi sveučilište, da su spremni voditi kadrovsku politiku sveučilišta, jer je sve transparentno. Za 5-6 godina možemo sjediti u nekim foteljama, drugim, i točno ćemo vidjeti koje sveučilište je napravilo značajni iskorak upravo koristeći te razvojne koeficijente. Da, ali lijepo je čuti stvarno 1500 ljudi. Što ste vi rekli, to je jedna nova krv, pomlađivanje zapravo kadra, i to je zapravo i cvijet našeg, amo reći, jednog intelektualne, amo reći, kreme koja zapravo preuzima ili će preuzeti i vođenje naše znanosti u godinama koji slijede. Mi trebamo isto tako pratiti pozornost ne samo na učenike, na đake i ne samo na profesore na sveučilištima, treba obratiti uvijek pozornost i na studente. Studirati danas nije lako. Studiji su, bez obzira što neki kažu da su besplatni, jel dakle, plaćeni su od strane državnog proračuna za one koji su redoviti studenti, ipak tu ima puno troškova. Ono što ljudima olakša, mladim ljudima, studentima, olakša život jesu i kvalitetni studentski domovi. Kako tek će izgradnja studentskih domova? Ovdje znamo u Zagrebu da je i aktualno preuređenje doma na Savi. Je. Znači, studentski domovi su apsolutno vrlo važni segment sustava visokog obrazovanja za studente, i svi mi koji smo i bili studenti sjećamo se koliko smo vremena provodili u tim studentskim domovima. Prema tome, meni je drago što mogu, evo, što je već poznato, znači 284 miliona kuna je investirano u obnovu studentskih domova, dva studentska doma u Zagrebu, isto tako studentski dom u Rijeci. To je prvenstveno zbog igara, sportskih igara koje su do sljedeće godine. Međutim, nije mala stvar ubrizgati 284 miliona kuna. Evo, samo vam mogu kazati da već sljedeći tjedan ili čak koncem ovog tjedna dobivamo prve fakture za odrađene poslove u adaptaciji tih domova, što znači da oni teku u predviđenoj dinamici, i pred sam Božić, odnosno konac godine, očekuje se završetak adaptacije domova u Zagrebu i onda će studenti vratiti se u te domove. Po projektnoj dokumentaciji oni stvarno predstavljaju vrlo značajan iskorak, kako u kvaliteti, tako i u standardu koji će studenti imati u tim domovima. Ja sam siguran da će im biti itekako drago i lijepo ući u takve nove domove. Povlačenje sredstava iz evropskih fondova isto tako je nešto oko čega se dosta trudite, napora ulažete. Kakvi su rezultati u ovom trenutku povlačenja EU fondova i u kom pravcu to ide? Pa evo, mislim, neću biti neskroman ako kažem da Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta je jedan od najboljih od svih ministarstava u povlačenju alociranih sredstava iz fondova. Dobro, netko će kazati što je točno stoji da i naši korisnici su relativno najbolje kapacitirani za pripreme takvih projekata, što je vjerojatno točno. Ali činjenica je da smo mi iz alokacije 7.13 povukli 102%, znači čak i više od onoga što je bilo alocirano, a iz alokacije 14.20 mi sad već vidimo dinamiku povlačenja
na način da ja već razgovaram o povećanju alokacije, jer praktički mi ćemo našu alokaciju kompletnu povući. I sad intenzivne razgovore vodim u ministarstvu regionalnog da nam u 17. 18. kad se rade izmjene i dopune operacionalnih planova, da nam te operativne programe da nam omoguće dodatna sredstva. Gdje prvenstveno to povlačimo? Imamo trenutno dva tekuća projekta, to je Hrvatski kvalifikacijski okvir, standardi kvalifikacija, gdje smo također jednu skupinu oko 20-30 projekata uspjeli isfinancirati. Imamo negdje oko 40 projekata za mlade istraživače koji su također u tijeku, to je sve isfinancirano iz sredstava Europskog socijalnog fonda. Upravo se pripremamo za natječaj znanstvenih centara izvrsnosti, što ćemo povući sredstva iz strukturnih fondova, znači operativnog programa konkurentnosti i kohezija. Radimo na pripremi dva nova, kako se to popularno kaže, grant šeme, gdje ćemo također isfinancirati istraživanje i znanstvenu infrastrukturu, a pripremamo cijelu plejadu projekata znanstvene infrastrukture, imamo ih na listi negdje oko 40-ak, a bi samo pola njih izbrojio u iznosu sredstava, ja probijam našu alokaciju 14-20, što znači da praktički ja ne vidim da mi ne bi mogli povući, kad kažem mi, mislim ovog puta na Ministarstvo znanosti, znači, mi ćemo sigurno povući sva sredstva koja su nam alocirana, a nadam se jednoj dodatnoj alokaciji koju ćemo osigurati 17. godine, tako da bi mogli i druge projekte uključiti u taj program. Znači, dosta projekata spomenuli ste, evo, i znanstveni centar izvrsnosti, mlade istraživače, HKO. Za znanstveni centar izvrsnosti, odnosno znanstvene centre izvrsnosti, 150 milijuna eura, ako se ne varam. Da, odnosno u paketu je i s još drugim projektima, ali znanstveni centar izvrsnosti iće u nekoliko faza. U ovoj prvoj fazi ćemo biti negdje oko 24 milijuna eura i tako dalje. Znači, mi smo kroz Agenciju za znanost i visoko obrazovanje i Nacionalno vijeće za znanost etiketirali, da se tako izrazim, 7 trenutno centara izvrsnosti. U tijeku je postupak natječaja, odnosno evaluacije prijava, gdje bi još jedno 3-4 centra pridodali, tako da bi Hrvatska imala negdje oko 10-12 centara izvrsnosti koji bi se onda direktno financirali iz sredstava strukturnog fonda i Evropskog socijalnog fonda. Spomenuo se još HKO i mladi istraživač. Da, HKO je znači Hrvatski kvalifikacijski okvir, tu se sada trebaju pripremati standardi kvalifikacija, prvenstveno projekti koji se sad financiraju, to su projekti koji bi u određenim strukama definirali te standarde kvalifikacija koje bi onda ušle u Hrvatski kvalifikacijski okvir, pa bi cijela ova priča što netko zna kad završi neki fakultet bila puno jasnija i puno čišća, gdje bi se točno znalo koji su to ishodi učenja, koji su to standardi kvalifikacije koje neka osoba dobila. To bi također povezalo se i sa postupkom reakreditacije studijskih programa koji bi onda morali pokazati da imaju tu kvalitetu, da mogu zadovoljiti te standarde kvalifikacije koji se traže od ljudi koji će završiti te studijske programe. Znači, to je sve uvezano jedno s drugim i mislim da je to jedan vrlo, vrlo kvalitetan iskorak. Evo, kad smo malo prije pričali o novim kurikulumu za osnovne i srednje škole, neću kazati da je ovo novi kurikulum, ali ovo je jedna promjena sustava visokog obrazovanja koji će osigurati da mladi ljudi koji završavaju različite fakultete zna se točno ono što se kaže, što znaju. Gospodine Andričeviću, kada ovako vas slušam, prvo i osnovno, kad bi na kraju kraja mogli zaključiti sve ovo što ste rekli, je da se u ministarstvu, dakle u ministarstvu u kojem vi radite, odvijaju zaista dinamični procesi. Dakle, vi niste jedno tromo ministarstvo koje sad je tu stalo, sjedi i tako dalje, nego prema ovome što govorite, na neki način tu teče ispod jedna tiha revolucija. Rekli ste i sami, 350 stručnjaka radi samo na kurikulumu za škole. Dakle, s druge strane, cijela ova bitka vezano za sredstva Evropske unije streče ovaj građevinski segment, što smo rekli, dakle, izgradnja i škola i svega. To je jedan stvarno dinamični proces. Je li zapravo taj posao, taj rad koji radite, je jedna refleksija zapravo jednog stava i same vlade, evo,
sada smo na neki način vlade na kraju mandata, pa se mogu svoditi nekakve rečenje. Je li zapravo se s te strane može pokazati ili potvrditi zapravo da je vlada se kroz ovaj mandat i kroz ovo sve što radi opredijelila stvarno, ne na riječima, nego stvarno na tome da se unaprijedi znanje, znanost, obrazovanje, tako dalje u Hrvatskoj. Dakle, da nije samo jedna fraza ili da nije to nama na muku, nego da stvarno, je li imate taj osjećaj? Ma, apsolutno. Ja bih čak to izdvojio u dvije teme. Ova prva, vrlo važna, znači dinamičnost ovog ministarstva je strašna. Pola stvari ja vam nisam ni govorio u ovoj emisiji, ali stvarno... Da imat ćemo još prilike. Pokrivamo od vrtića do znanstvenih instituta i sveučilišta. Znači, to je jedna takva rijeka obrazovanja i znanosti isprepletena kroz dob od 3-4 godine pa sve do 30 godina. Znači, u tom rasponu preko 100.000 ljudi u sustavu i na našim plaćama. Mi smo svjesni da svaka naša odluka ima daleko sežne posljedice i nije lako donositi takve odluke kad znate da one mogu imati daleko sežne posljedice u tom cijelom sustavu. Prema tome, mi tu radimo korijenite promjene koje nisu tako odmah vidljive, ali događaju se vrlo na jedan suptilni način kroz cijeli sustav. Neke od njih, naravno, strše, poznate su kao kurikulum i kao ovih 1500 znanstvenih novaka i tako dalje, ali neki su, recimo, malo zatvoreniji prema vani, a imat će važan utjecaj kao, recimo, ovi standardi kvalifikacija i HKO. Ništa to mi ne bi mogli napraviti da nemamo 100% podršku Vlade Republike Hrvatske. Apsolutno ništa. Kabinet premijera i svi uz njega su itekako upoznati sa svakim korakom koji mi radimo. Surađujemo doslovce na tjednoj razini kroz sjednice vlade gdje se točno definira što ovo ministarstvo radi. Ono što je još jedan korak što ja očekujem, evo ako bi sadašnja vlada dobila još jedan mandat, što je ključna stvar napraviti, a to je povećati i plaće i izdvajanja za obrazovanje i znanost od strane državnog proračuna, da ne budemo zemlja koja je pri samome repu izdvajanja za obrazovanje i znanost. To je Vladi Republike Hrvatske apsolutno poznato, oni su svjesni toga i oni su, siguran sam, u svom planu predvidjeli u sljedećem mandatu. Je li to moguće zapravo? Apsolutno je to moguće. Naravno, mi već imamo razgovore i sa sindikatima u tom smjeru, prema tome i oni nam daju 100% podršku i mi krećemo da se povećaju plaće u sustavu obrazovanja u Republici Hrvatskoj, a samim tim i izdvajanja za obrazovanje. Kad kažem povećanje plaća, to naravno dolazi iz državnog proračuna, kad kažem povećanje ulaganja u obrazovanje, tu mislim ne samo na državni proračun, nego i na evropske fondove. E tu upravo ova naša, da tako kažem, dobri rezultati povlačenja sredstava trebaju biti garancija da će u narednim godinama Republika Hrvatska povećati izdvajanja za obrazovanje i znanost u odnosu na sadašnje stanje. Još jedno pitanje. Kada ćemo vidjeti više škola u Hrvatskoj koje su na informatičkoj razini 21. stoljeća, dakle da nije samo kreda i ploča, nego da zaista to izgleda onako u skladu s vremenom i s trenutkom? Pa evo, nismo dotakli taj projekt, možda sam ga čak i zaboravio spomenuti, to su i škole. 20 miliona kuna je planirano za taj projekat. Radi se intenzivno na tome. Znači, kompletna digitalizacija škola je u tijeku. To je također projekt prijavljen sredstvima Evropske unije, znači dijelom je financiran iz sredstava Evropske unije. Isto tako, Ministarstvo gospodarstva gura projekat digitalne ekonomije. Mi imamo sastanke zajedno s njima gdje pokušavamo i to umrežiti, jer naši mladi ljudi koji se školuju kroz taj novi sustav i škola i tekako sutra će imati sposobnost da budu educirani u segmentu digitalne ekonomije. Znači, da, siguran sam da će u naredne 2-3 godine veliki broj škola upravo imati taj digitalni karakter ili kako ih mi popularno zovemo i škole. I škole, dakle, da su informatizirane, što smo rekli na samom početku, da su u skladu sa 2015. godinom, jer naravno treba uzeti u obzir da naši đaci danas, djeca, barataju itekako sa svim mogućim alatima koji su na internetu, sa svim mogućim oblicima sredstava komunikacije i da zaista škola i kreda možda više nisu toliko inspirativni kao što su bili prije 20, 30 ili 40 godina.
Došli smo na kraj aktualne Hrvatske. Vam se zahvaljujem na gostovanju. Mi ćemo se viđati, evo, kako ovi projekti budu išli naprijed i kako zapravo vrijeme vam dopuste da dođete ovdje kod nas u goste. Što drugo reći, ustrajte na ovome, na realizaciju cijelog posla i ako Bog da, vidimo se 18.9. u Splitu. Hvala vam lijepo. Uvijek mi je drago doći ovdje i popričati s vama o aktualnim temama. Pa evo, pozivam vas 18. rujna u Splitu, pa ćemo vidjeti samo događanje otvaranja međunarodnog centra. Bila Dalmacija, lijepi ambijent, tako. Još ako je nešto lipo za šalamanže, to bi bilo... To će sigurno biti. To bi bilo onda to će onako sigurno biti. Zaokružena priča. Još jedan po vam se zahvalim. Hvala vama. Poštovani gledatelji, gledali ste zamjenika ministra znanosti, obrazovanja i sporta, gospodina Roka Andričevića. Gledali ste još jednu aktualnu Hrvatsku. Ostanite uz program televizije Jadrana. Mi se vidimo idućeg četvrtka u isto vrijeme. Lijep pozdrav.